Svetiše čitave liturgijske godine, vazvone prodnevlje našega Gospodina rasvetoga, ukopanoga i uskrsnoga, a vrhunac milaza, nedelja uskrsnuća prvog dana. Svake nedelje tog jednog uskrsa uprisutnjuje Sveta Crkva ovo veliko tajstvo, u kojem je Krist pobjedio grijeh i smrt. Od vazma proistječu svi sveti dani, početak korizma na pepelnicu, 14. veljače, uzašaše Gospodinovo desetoga svibnja, nedjelja pedesetnica duhovi 20. svibnja, a početak došaša u nedelju 2. prosinca. I na blagane presvete Bogorodice, apostola i svetih, te na spomen svih vjernih mrtvih, navješćuje crkva na svom putu zemaljskom, Gospodnje paskalno tajstvo. Hristu koji bijaše, koji jest i koji dolazi, Gospodaru vremena i povijesti, neprolazna slava uvijek